Dobar dan, dragi učenici. Evo nas na satu hrvatskoga jezika. Danas ćemo naučiti kako je to moguće biti nevidljiv, a živ. Pripremite svoje radne udžbenike iz hrvatskoga jezika, tragu priči prvi dio, od 49. do 51. stranice. Ako ste to učinili, pažljivo pogledajte video zapis. Obratite pažnju na zvukove koje čujete. Kako ti se čine zvukovi u videozapisu? Jesi li ih dobro razaznao? Bi li prepoznao o čemu se radi bez slike? Naravno da biste prepoznali. Radi se o vjetru. A koje vam prve misli, asocijacije dolaze na um kada kažemo vjetar? Je li to da on huči, da bruji, da ponekad hladi, da je nekada silan? Ali i nježan, osvježava, ali često je i neugodan. Sve to može biti vjetar. A sada poslušajte kako je to u pjesmi Kada je nevidljiv, a živ. Nevidljiv, a živ. Miroslav Slavko Mađer. Uokolo kuće stalno se vuče i vruda, kao da je sazdan od tisuću čuda. Vrti se i okreće, na krov se penje i tišine mora dere, prozore lupa i trči preko klupa bilo kuda i ponaša se kao kakva luda. On leti svuda i nikuda. Baca šešire, kotrlja krumpire, vukodlake i vampire i bez veze pada i vere i čini se kao duh od magle i papira koji skače metar po metar. Taj samo fičuka i kroz zrak svira, a zove se vjetar. Otkrili ste da se u ovoj pjesmi radi o vjetru. Kako vam se svidjela pjesma? Jeste li je razumjeli? Ima li nekih nepoznatih riječi? Riječ sazdan znači načinjen ili napravljen. A riječ luda je osoba koja izvodi budalaštine i šale. Tko je u pjesmi nevidljiv, a živ? To je vjetar. Je li tema pjesme najavljena u naslovu? Učili ste da je tema pjesme ono o čemu se u pjesmi govori, da može biti najavljena u naslovu. U ovom slučaju Miroslav Slavko Mađer to nije učinio. Prema naslovu ne možemo zaključiti koja će biti tema pjesme. Koje ti riječi otkrivaju da je vjetar živ? To su riječi vuče se, vrluda, vrti se, okreće, penje, dere, lupa, trči, leti, baca, kotrlja, vere, pada, skače, fičuka, svira. A što sve vjetar radi u pjesmi? Pa upravo sve ovo što smo sada rekli. Sve ono što nam otkriva da je vjetar živ. Objasni razlike i sličnosti u značenju ovih riječi. Vrluda, vuče se, vrti se, vere se. Vrluda znači da često mijenja smjer, hoda bez cilja. Vuče se, besciljno, polako hoda. Vrti se, okreće se. Vere se, znači penje se, hvatajući se rukama
ili upirući se nogama. Tko se inače tako kreće? Pa tako se inače kreću ljudi. Znači, tako se kreće čovjek. Kojim nam je glagolima pjesnik omogućio doživljaj zvukova u pjesmi? To je lupa, fičuka, svira. Možemo li zamisliti i to čuti? Pokušajte. Kako vjetar lupa, kako fičuka, kako svira. Zašto pjesnik daje vjetru osobine čovjeka? Pjesnik mu daje osobine čovjeka da bi nam bolje i zornije približio sve što vjetar radi. Kažemo da je vjetar u ovoj pjesmi personificiran. Naučit ćemo. Personifikacija je pjesnička slika u kojoj se stvarima, prirodnim pojavama, predmetima, životinjama ili biljkama pridaju ljudske osobine. Poosobljuje ih se. Naprimjer, jesen se šulja. Jesen se doista ne može šuljati, šuljaju se ljudi, ali mi je tako doživljavamo. Pjesma živi, mjesec se penje. Ne može se doslovno penjati, ali mi tako zornije prikazujemo njegovu radnju. Nauči što je personifikacija. U ovoj je pjesmi pjesnik vjetru, prirodnoj pojavi, pridao ljudske osobine. Zaključi na temelju opisanoga ponašanja vjetra koje su njegove osobine. Pa možemo zaključiti da je vjetar u pjesmi nevidljiv, a živ, bio nestašan, aktivan, nevidljiv, uporan, zaigran. I kada smo mu dodali te ljudske osobine, mi smo primijenili personifikaciju. Koju je pjesničku sliku pjesnik rabio u sljedećim stihovima? S kim ili s čim uspoređuje vjetar? Poslušajte. I ponaša se kao kakva luda. I čini se kao duh od magle i papira. Pjesnik je ovdje primijenio usporedbu. Vjetar je usporedio s kao kakvom ludom ili s duhom od magle i papira. Važna je riječ kao. Nju koristimo kada želimo nešto usporediti s nečim. A zašto ih uspoređuje? Što im je zajedničko? Uspoređuje ih kako bismo bolje shvatili ponašanja vjetra, a zajednički su im postupci koji čine. U pjesmi postoji i slušna, auditivna pjesnička slika. Pronađi je i zaokruži. Ona slika koju možemo čuti. Taj samo fičuka i kroz zrak svira. Ali u pjesmi postoji i vidna, vizualna pjesnička slika. Prepiši je. Bacaše šire, kotrlja krumpire. Postoje još i pjesničke slike kojima pjesnik prikazuje kretanje vjetra. Njih nazivamo pjesničkim slikama u pokretu. Prepiši barem jednu takvu pjesničku sliku. To može biti vrti se i okreće, na krov se penje, trči preko klupa, leti svuda, bacaše šire, skače metar po metar. Tim pjesničkim slikama prikazujemo pokrete. Uoči i objasni razliku u značenju riječi činiti se. Čini mi se da sam dobro. Glagol izražava naše osjećaje i emocionalno stanje. A činim sve što mogu je glagol koji označava radnju koju radim. Sada pripremite svoje pisanke.
Zaustavite nakratko video zapis i prepišite sve sa ove slike, odnosno slajda. Tema vjetra, pjesničke slike, a naročito nova pjesnička slika koju ste upoznali, to je personifikacija ili poosobljenje. I sada na kraju našeg današnjeg sata razmislite, a možete upitati i roditelje. Jeste li ikada čuli za stihove "Vjetar se vezat ne može" ili "Biti nekome vjetar u leđa"? To su doista prekrasni stihovi. A vama je ostala još domaća zadaća, tragu priči na stranici 51. A nakon rješene domaće zadaće pogledajte o personifikaciji u dodatnim obrazovnim sadržajima. Vidimo se na sljedećem satu hrvatskog jezika. Veliki pozdrav svima!